Dolinka Pragrande riješit će problem oborinske odvodnje. Ostala su još 2 km. Trg kralja Tomislava na Verudi, veličinom istovjetan trgu Bana Jelačića, gradit će se u fazama. Najviše zbog financija. Radit će se na zelenim površinama, dječjem igralištu, pa onda na zgradi. Radovi u Radićevoj ulici obuhvatili su i zamjenu dotrajale infrastrukture. Mislim da nakon što se otkopala Radićeva ulica, nakon što se vidjelo u kakvom su katastrofalnom stanju te cijevi, koliko je tamo plina već godinama iscurilo u sam teren, mislim da danas su apsolutno sve maske pale u vodu svih onih koji su tvrdili da plinsku mrežu nije potrebno zamijeniti. U Puli nastavljaju s projektom Pula Free Air, što znači više mjesta s dostupnim besplatnim internetom, a nastavljaju i s programom Dolce Vita. A već smo raspisali nova 3 natječaja, dakle za još 3 pročelja, jer su se dakle prijavila dakle još suvlasnici 64 objekta. Normalno da znate i sami da mi kao gradska uprava intenzivno smo radili na samoj pripremi dokumentacije i da u novom dakle planskom razdoblju Europska unija od 2014. do 2020. godine itekako želimo iskoristiti i mogućnost dakle sufinanciranja ovog projekta od strane fondova Europske unije. Miletić je podsjetio i na nekoliko ideja za uređenje površine najvećeg istarskog rotora na ulazu u Pulu. Vodit će se, kaže, idejom da to bude reprezentativan, ali ne i megalomanski zahvat. Neke od ideja jesu solarna elektrana, kameni blokovi, svjetleći grb grada u pogledu na kojeg će uživati putnici obližnje zračne luke ili pak posađena stabla. Putem elektronskih konzultacija o rješenjima će se očitovati i građani.